Zagreb. Kristina Koren iz Zagreba, kako rekao, a pjesma Kad padneš u očima žene. Evo, dragi muškarci, slobodno poslušajte ovu pjesmu, malo pažljivije. Kada padneš u očima žene, znala sam, osjećala. Tako je malo trebalo da klizneš na tlo. Otklizao si sa svojim lažima koje su kao trnje izlazile iz tvojih usta i tako si u očima žene pao na dno. Sve sam to jednostavno znala. Prekrićete jednom tvoje laži, a sklonište nećeš naći. Uješćete tvoj gordi ponos i opet ćeš dno dotaći. Jer kada padneš u očima žene, ne postoji dizalo da te u njene oči vrati. Ostaćeš na dnu kao prosjak, kao netko njoj bezimen i nevažan, a toliko je toga htjela ti dati. O da, kako sam samo znala. Otpuhao te vjetar nemilosrdno od mene, a povratka više nema. Znaćeš kako je kada padneš u očima žene. Hvala vam. Kristina, najljepša vam hvala. Tako lijepo dame, slobodno se možete i poljubiti.